Dragi moji, želim vam sretnu novu 2023. godinu, puno zdravlja, sriće, veselja i uspjeha u ovoj i da ovaj naš YouTube kanal što više napreduje u ovoj 2023. godini. Kao što znamo, u Hrvatskoj se od 2023. godine uvodi euro kao službena valuta. Ja ću danas pričati o jednoj temi koja je uvijek bila vezana uz eure, uz milijune eura, a to je vrijednost nogometaša prema Transfermarktu. Točnije pričat ćemo o vrijednosti Joška Guardiola i o njegovom velikom uzletu i napretku unutar 2022. godine. Dobrodošli na moj YouTube kanal i sada krećemo vidjeti što se to događalo sa vrijednosti od Joška Guardiola. Godina dana u smislu razvoja mladog nogometaša jako puno znači i to možemo vidjeti na primjeru našeg Joška Guardiola. Joško Guardiola je imao jako zapažene nastupe za Leipzig i za hrvatsku nogometnu reprezentaciju u 2022. godini i na taj način je sebi povećao vrijednost na tržištu nogometaša. Trenutna vrijednost prema Transfermarktu iznosi mu 75 milijuna eura. On je ušao u ekipu koja je sastavljena od igrača koja je u protekloj kalendarskoj godini napravila najveći iskorak pozitivan u tom smislu i ovdje se nalazi među nekolicinom igrača koja je imala 50 milijuna eura skok u odnosu na početak kalendarske godine. Joško je na početku godine vrijedio 25 milijuna eura, sada vrijedi 75 milijuna eura. Zanimljivo je da u postotku najbolji iskorak napravio Enzo Fernandez, koji je bio proglašen za najboljeg mladog igrača na svjetskom prvenstvu u Kataru, igravši za Argentinu. On je na početku godine vrijedio 5 milijuna eura, sada nastupa za Benfiku i vrijedi 55 milijuna eura. Joškova trenutna vrijednost od 75 milijuna eura njega svrstava u samu elitu svjetskog nogometa. On se sa ovom vrijednosti nalazi na sveukupno 23. mjestu na rang listi svih nogometaša na svijetu, a među ostalima 75 milijuna eura trenutno vrijede Neymar, Gabriel Jesus, Lautaro Martinez, Ruben Diaz, Anthony, Luis Diaz i Mason Mount. To su jako velika svjetska imena i Joško Guardiola se nalazi u ovom društvu. Joško Guardiola trenutno nastupa za Leipzig u njemačkoj Bundesligi i u njemačkoj Bundesligi on je peti najvredniji igrač. Ispred njega su jedino Bellingham, Musiala, Kimmich i Nkunku. On je ovdje ostavio velika imena poput Sanea, Manea, De Lichta, Komana, Davisa, Gnabrija, svi redom koji igraju u Bayern Münchenu. Što se tiče samog Leipziga, jedino je Nkunku vrijedni igrač Leipziga sa 80 milijuna eura. Joško Guardiola se tu nalazi na drugom mjestu, dok je na trećem mjestu Dani Olmo sa 40 milijuna eura. Joško je rođen 2002. godine i među svojom generacijom drugi je najvredniji igrač na svijetu. Jedino ispred njega je Pedri, Španjolac koji igra za Barcelonu sa vrijednosti od 100 milijuna eura. Ovdje u leđa gledaju Jošku na primjer imena poput Ansu Fatija, Nunja Mendeža, Kamavinge, svi igrači koji redom igraju daleko većim klubovima nego što je Leipzig. Joško je uz Rubena Diaza, Portugalca koji igra za Manchester City, najvrijedniji stoper na svijetu. Ovdje mu u leđa gledaju igračke veličine poput Marquinhosa, Milita, Upamecana, Koundea, Romera i drugih. Guardiola je trenutno najvrijedniji hrvatski nogometaš, njega na ovoj listi prate redom Kovačić, Brozović, Pašalić, Majer, Sosa i Vlašić i on će dugo u budućnosti biti nositelj naše hrvatske nogometne reprezentacije. Upravo zbog ovih svih podataka koje sam izvukao sa transfer marketa možemo se složiti da je Joško Guardiola već svjetska elita nogometaša i možemo se složiti da će on biti u budućnosti jako, jako velik nogometaš i da će spadati među svjetsku elitu u mnogo, mnogo budućih godina.
Evo, do sad smo u videu pričali o budućnosti i o sadašnjosti, malo ćemo se morati vratiti u prošlost. Nažalost, u 82. godini života napustio nas je brazilski legendarni nogometaš Pele. Pele je sa svojim pristupom i nogometnom čarolijom oduševljavao publiku diljem svijeta. On je mijenjao nogometnu igru i povijest nogometne igre. Pele je bio uzor i idol mnogim budućim nogometašima i naraštajima nogometaša i zato ovim putem počivaj u miru, legenda.